Dame i gospodo, poštovane gledateljice i gledatelji, dobra vam večer, još uvijek ću to tako reći jer prije nekih pola sata nad Osijekom je zašlo sunce, ali nadam se da ste udahnuli današnju dozu proljeća koju nam je ovaj dan podario i da ćete ponukani time sada gledati program Osječke televizije i uživati u dijelu programa koji smo spremili baš za vas. Spremala ga je ekipa TV Koktela u proteklih tjedan dana. On je spreman, čeka na vas i nadam se da ćemo se svi zajedno dobro zabavljati u 50 minuta koliko je i ovoga tjedna pred nama. U 19 sati i 30 minuta u Hrvatskom narodnom kazalištu veliki spektakularni koncert povodom 15 godina djelovanja na području glazbe ima Ana Rucner. Ona nije s nama u ovom trenutku jer smo ju naravno razumjeli da ima one završne pripreme kako bi pred dragom joj osječkom publikom zasjala na najbolji mogući način sa svojim gostima večeras. Ali zato su s nama dvoje ljudi koji će u drugom dijelu koncerta, dakle sve se stigne, također na svoj umjetnički način dati obol ovom humanitarnom koncertu i čestitati Ani Rucner na najbolji mogući način prvih 15 godina njene karijere. S nama su članica vokalnog ansambla Arije, gospođa Jadranka Gračanin. Lijepi pozdrav, dobrodošli. Dobar večer, hvala vam. I dobrodošlica akademskom glazbeniku Ivanu Jeliću. Poštovanje, dobar večer. Dobro večer vama. I dobrodošli u Osijek. Hvala. Hvala vam najljepša. Sretni smo da smo došli u Slavoniju. Pozdravljamo sve drage Slavonce. Čast nam je i zadovoljstvo. Ovo što će osječka publika vidjeti večeras, a bit će izvedeno iz vaših grla i od srca i od glasnica, već je isprobano prije nekoliko dana u Zagrebu na prvom koncertu Anine obljetnice. Gospođo Karačanin, sad kad su se slegli dojmovi, što možete reći nakon zagrebačkog koncerta? Mogu reći da smo polučili veliki uspjeh, što nam je jako drago jer je neobično koncipiran ovaj koncert njezin. U prvom dijelu su Anine najbolje uspješnice, a u drugom dijelu smo radili obrade najljepših romskih pjesama. Zagrebačka publika je to fantastično primila. Jako smo sretni i ponosni uopće da surađujemo sa Anom, jer ona je za nas jedna vrsna umjetnica koja je možda čak i nadišla granice Hrvatske. Krasna kao osoba, velika humanitarka, draga naša prijateljica i drago nam je osobito da smo danas u Osijeku. Gospodine Jeliću, vi nastupate samostalno, dakle kao glazbeni solist. Što vas je spojilo s ovom cijelom dobrom energijom navijenom ekipom? Pa evo, spojilo me jedno iskreno prijateljstvo sa Anom. Zaista, mi smo, surađujemo već dugi niz godina zajedno. Ja imam svoj jedan autorski projekt po imenu Etno Remake na kojem se Ana redovno pojavljuje kao gošća i kad me pozvala da ja učestvujem na njenom koncertu, pogotovo ovom koncertu koji je humanitarne svrhe, jednostavno sam objeručke to uzeo, prihvatio, rekao samo reci što i kad. Odlično, i evo vas u Osijeku. Gospođo Gračanin, članica ste vokalnog ansambla Arije, možda najsvježijeg izdanka Tako je. o takve vrste na hrvatskoj Da. glazbenoj sceni. Prije mjesec dana ste se okupile vas četiri. Okupili smo se prije 3 mjeseca, ali smo prije mjesec dana ustanovili ime. Aha. Tako znači, dobro. 2 mjeseca ste vijećale onda. Ne, 3 mjeseca smo vježbali, ali vječali smo, da, pa dosta dugo. Zapravo, vi ste, da tako kažem, jedan izdanak Ladarica, je li Tako je. tako? Mi smo sve četiri umirovljeni, ima nas četiri u ekipi. Mi smo sve bile bivše članice folklornog ansambla Lado i ansambla Ladarice. Kako smo sad u mirovini, imamo vremena, mobilne smo, možemo ići kud hoćemo, pa onda tak smo došli i Simo. Odlično. Tko su druge tri kolegice? Druge ti kolegice, jedna je Janja Ivančan, bila je prvakinja ansambla Lado. Sve smo inače solistice, Verica Radić i Aleksandra Ptičar.
Odlično. Što spremate osječkoj publici večeras u suradnji s Anom, njenim, njenim orkestrom, bendom, gostima? Spremamo cijeli niz pjesama, više manje poznatih. Pjesme koje jako volimo, tu su zastupljene, uglavnom su sve romske pjesme, ruske, romske, na romskom jeziku, naravno, zakarpatske, zakarpatski cigani, to se zapravo tako i zove. Imamo sve skupa jedno 9 točaka, više manje ih je puno poznatih, puno je nepoznatih, jedne su, 2 ili 3 su sasvim novi aranžman i mislim da će se to ovoj publici sviđa. Zagrebačka je bila oduševljena. Ivane, s čim ćete se vi uključiti u ovaj humanitarni koncert? Ja i Ana ćemo izvesti pjesmu koju smo nas dvoje, to je jedna po meni najljepša ruska ciganska romansa, jel tako, koju smo naime obradili najprije na naš jezik, a potom i u našem posebnom aranžmanu. Za tu pjesmu smo i snimili jedan predivan spot i večeras ćemo je izvesti. Evo, pjesma se izvorno zove Solnuška, a na našem jeziku bi bila To je bila ljubav. Sve je nekako obavijeno ljubavlju kada je ovaj koncert u pitanju. On ima i humanitarnu notu, što je, vjerujem, i vama jedan poseban poticaj za sudjelovanje. Apsolutno, to je za djecu Baranje. Radi se jedno igralište, već je skupljeno skoro sav novac, tako da smo i mi izvođači kupovali karte i jako nas veseli ta akcija i silno smo motivirani zbog toga. Upravo ta ruska glazba koju ste spominjali, odnosno ruska romska glazba, da. Što je ono što vas je možda magnetiziralo za upravo taj glazbeni izričaj? Gledajte, s obzirom da smo mi ljubitelji hrvatske tradicijske glazbe, plesa i pjesme, to je negdje slično. Romska glazba je iskon. Strašno su, prekrasne su te pjesme, a u ovoj posebnoj obradi koju je radio gospodin Filip Đut, dobile su nekako novo ruho, možemo reći. Na koji način? U njegovoj obradi. Jer vi kad napravite aranžman, može biti dobar, može biti loš. Tako i ova pjesma Solnuška, tu smo isto mi, sudjelujemo, ko da je dobila, kak bi rekla, ko da je dobila na nježnosti malo, inače prekrasno pjevaju Ana i Ivo. Ja bih rekao da je to zaista jedna velika, ogromna, u biti jedna muzička ovoga, u biti veličina našeg Filipa Đuda kojeg ste spomenuli, jer on zaista nemoguće je napisati nešto da odgovara nekom ljudskom glasu ili instrumentu ili instrumentalistu ako ti tu osobu u biti iskonski ne poznaješ. Tako da on to zaista, mi smo svi jako dobri prijatelji, to je Filipova velika u biti olagodna okolnost da je uspio. Već određeno vrijeme pratim rad Ane Rucner. Način na koji radi je zaista s puno strasti i puno zapravo davanja sebe u tih nekoliko minuta koliko traje jedna pjesma, ali zaista energično to radi. Što vama kao solistu, kao pjevaču, ta njena energija kad ju gledate, na koji način vas potiče? Pa u svakom slučaju iz mene izvlači ono najbolje. Jednostavno mi kad smo baš razgovarali na koji način ćemo obraditi ovu našu pjesmu, ona je rekla ja ću svirati, a ti pjevaj. Kažem ja njoj, hajde ti isto pokušaj otpjevati nešto. Ona je pokušala i to je otpjevala na majstralan način da sam ja ostao onako wow. I rekli smo ok, sad ćeš ti više pjevati nego svirati ovoj pjesmi. Eto. I to da. Se na kraju dogodilo. A događa li se situacija da vi svirate možda? U ovoj pjesmi ne, ali inače da. Inače da, koji instrument? Gitaru. Gitaru da. Svirate. Onda možemo očekivati jedan gitarsko-violončel. Sve je moguće. Duet. S Anom se nikad ne zna. Ona je puna iznenađenja. Je, tako da. Je. I ideja čudesnih koje kad je najzanimljivije uvijek ostvari. Ona kad zamisli to ostvari. Upornost je tu vrlo bitna. Kada su arije u pitanju, koji su planovi? E sada, tek smo počeli,
ali sa Anom imamo u šestom mjesecu, 19.6. u HNK Dubrovnik imamo isto koncert. I onda ćemo zajedno s njom sudjelovati na prvom danu ljeta. To ona svira gore na Srđu. Mislim da je gostuje jedna klapa i mi u ćemo sa njom... U spartansko vrijeme u petu jutra. Da. Svaka čast. Bude po 600 ljudi tamo. Odlično. Da, tome se jako veselimo. Da, to je nekako ono što je brandirala. Da, Ana. Je. Taj prvi dan ljeta treba provesti. Hoćete li vi biti u Dubrovniku? Pa evo, u razgovorima smo još uvijek, ja imam jednu drugu ponudu, pa još uvijek moram vidjeti da li ću se pojaviti na Aninom koncertu, ali htio bi zaista biti na Srđu. Vidjet ćemo što će prevagnuti. Što je to, što prvi dan ljeta nije bar dva put godišnje? Da. Jel' tako? Ivo, ne mogu zamisliti ovu pjesmu bez vas. Jel? Ajde. Onda smo se dogovorili. Evo, javno. Bilateralka je urodila zapravo jednim dogovorom pred našim gledateljicama i gledateljima. Zagrebačka publika odreagirala je ovacijama na ovaj koncert i ja sam siguran da će tako biti i večeras u Osijeku. Što im se možda najviše dojmilo? U Zagrebu? Da. Pa gotovo da ne mogu ništa izdvojiti. Ne znam kaj bi rekla, jer u prvom dijelu su bile Anine uspješnice koje su jedna bolje od druge. U drugom dijelu je bilo puno temperamentnih pjesama gdje su ljudi jako pljeskali i skandirali, ali su onda jako i pljeskali na pjesmu na koju ne bi očekivali. Zove se Kiko Kiko, jedna tužna pjesma o neuzračenoj ljubavi i to su izuzetno dobro primili. Tako da zapravo nemam kaj izdvojiti. Mi smo sad malo popričali kako biste vi razradili glasnice, iako su one spremne, uvijek vjerujem. Ali poštovani gledatelji, prije nego što goste pustimo da odu do Hrvatskog narodnog kazališta i stignu se pripremiti za drugi dio koncerta koji počinje u 19:30, molim vas jedno a cappella iznenađenje za naše gledateljice. Ja bih samo htjela reći ovo kad ću ja sad pjevati, to inače pjeva Ana. Kako ona nije mogla doći, drznuću se otpjevati to s Ivom i osobita mi je čast da se mogu pridružiti u ovom duetu. Što slušamo? Slušamo posljednju frazu iz ove pjesme, to je bila ljubav koju ćemo Ana i ja večeras izvesti. Izvolite. Daruli ča joj da ne, aj pa ka solnuška. Romale, nje zaj Svaka čast, zaplješite, dame i gospodo, pred svojim malim ekranom, imate razloga za to, ovo je uistinu bila ljubav. Gospođo Gračanin, gospodine Jeliću, hvala vam lijepa na ovom gostovanju. Želimo vam svako dobro do prve sljedeće zgode. Hvala vam najljepša, još jedan put pozdrav dragoj Slavoniji. Hvala također na pozivu. Glazba zaista čini nas sretnima na sve moguće načine, no... Ekonomija sreće nešto je o čemu možda niste razmišljali do sada, ali naša sugrađanka, profesorica s Ekonomskog fakulteta u Osijeku, to će promijeniti. Ona je naime doktorirala na temu ekonomije sreće i s velikim se ponosom uvrstila u kategoriju doktorice sreće upravo iz našeg grada. Njeno ime Anita Frajman, a knjiga o kojoj ste već imali prilike puno toga čuti u programu Osječke televizije, predstavljena je službeno na Međunarodni dan sreće u Klub galeriji Magis u našem gradu u ponedjeljak. Naravno, gdje je sreća i gdje su ljubke sugovornice, tu je ekipa Osječke televizije. Čestitam na ovoj knjizi koja je zapravo rezultat vašeg napredovanja u znanstvenoj karijeri. Što je bio povod da se upravo okrenete temi sreće?
slušala sam nešto behavioral, nešto je mene dobro opisivalo kao osobu. Potom sam naišla na ekonomiju sreće kao koncept, to mi je odmah zavibriralo, odmah mi se svidjelo i znala sam da je to nekako moj put. Iako je sreća kao koncept nova ekonomiji i tek se nekih 30 godina proučava, ja sam svejedno nekako evo hrabro željela nekako doprinijeti svojim građanima, sugrađanima i napraviti indeks sreće u svojoj disertaciji kao neki moj doprinos boljitku grada. Što nam kaže taj indeks sreće, koliko su Osjećani sretni i koliko je zapravo Osijek poligon za sreću? Osijek je super poligon, jer zapravo nije baš dobra situacija. Osijek je čak proglašavan jedno vrijeme najdepresivnijim gradom u Europi, tako da mislim da od Novske kad se krene od Zagreba već lagano pada vibracije, nekako je loša vibra, ali zato baš vidim ovo zapravo prostor kao onaj mjesto na kojem treba raditi promjene. Osjećani su najčešće među najnesretnijima i u Hrvatskoj, odnosno cijeli zapravo slavonski, ajmo reći ovaj istočni dio, prate nešto niže vrijednosti indeksa sreće. Ali ima nade. Ima nade, tako je. Mislim, treba okrenuti zapravo politiku lokalno, pogotovo prema građanima, napraviti malo bolja istraživanja i vidjeti što zapravo, kakav je puls građana, kakva je kvaliteta života i pokušati barem dio lokalne politike preusmjeriti zapravo u zadovoljenje potreba građana. To je ono o čemu govori ekonomija sreće i s čime se ja bavim. Svatko od nas ima svoju definiciju sreće, ali proučavajući upravo taj pojam, što ste zaključili, što nam je potrebno za sreću i što donosi ova knjiga? Ova knjiga donosi jedan polupopulistički pogled zapravo na sreću, dakle nije znanstvena, iako nisam mogla pobjeći previše od svoje znanstvene karijere i istraživačkog duha, pa sam kroz knjigu provela preko 200 QR kodova, onih quick response kodova koji se lako mogu skenirati sa mobitelom i tako doći do raznih izvora videa, filmova, knjiga, svega onoga što je na mom putu sreće zapravo mene inspiriralo. Tako će se čitatelj zapravo moći malo duže baviti sa knjigom, ne samo ju pročitati i ostaviti na polici, nego je ona zapravo jedna knjiga koju treba, da bi se sredom čitali, trebalo mi 3 godine da ju pročitate. Jel? A moj nekako način zaključak o sreći je da bi zapravo treba biti u sadašnjem trenutku, da sreća nije neko futurističko stanje, kao što nam to konzumerizam stalno nalaže, nego zapravo sadašnja prisutnost i zahvalnost za sve što već imamo. Jer ako sreću stalno želimo u nečem što tek dolazi, a uvijek je zapravo sadašnji trenutak, znači nikad nismo u sutra ili jučer, ni ne trebamo biti. Tako da je to ključ, zahvalnost i biti u sadašnjem trenutku. Nudite nam i 12 izazova. Tako je, barem mislim kako sam ja u životu nekako prolazim razne situacije, pa sam nekako bila duboko u sebi, kao da život mora biti još nešto više. Zadovoljna životom, ali na neki način nešto mi je falilo. Pa opisujem kroz knjigu zapravo svih 12 izazova i moj životni put, kako bi, evo, na neki način ja to hrabro otkrivam na van, jer želim zapravo svojim primjerom pomoći drugima i posvjedočiti da se može biti sretan, ali ne u zoni komfora, ne tamo gdje je sve sigurno, ugodno, ustaljeno i tako dalje, nego treba biti hrabar za neke korake poduzet, malo iskoračiti, nadjeti sam sebe, suočiti sa strahom i onda se događa riskirati. Riskirati, tako je. I onda se događa zapravo čarolija života. Hvala vam lijepa na ovom čarobnom gostovanju za Međunarodni dan sreće. I evo još jedno pitanje. Vaš osobni recept za sretan dan. Što prvo napravite ujutro? Prvo se zahvalim na to što sam malo prije kaže, zaista, čim otvorim oči, prvo kažem volite, hvala ti. Prvo se zahvalim na svemu što imam. Tako da zahvalno i odmah nekim dobrim vibrama krenem u dan, pustim neku dobru glazbu. Mislim da je to nekako ključ. Starta zapravo krenuti na nekim visokim vibracijama. Nastavite na tom putu, pratit ćemo vas. Hvala vam lijepa. S obzirom Danitu poznajem godinama, dakle, mene taj njezin rad na polju ekonomike sreće uvijek strašno zanimao. Dakle, i kad sam ulazio u politiku mi je to na neki način malo otvorilo oči u smislu razmišljanja što to ljude čini sretnima. Dakle, nije samo ono materijalno i financijsko, nego doista što je ljudima potrebno pružiti kako bi bili sretni. Dakle, to je ovaj znanstveni dio kojim se Anita bavila. Ovaj dio kojim je krenula sada na svome putu sreće me i tekako zanima i intrigira, naravno pratim to i kroz njezin privatni život, ali zanima me kako je to uspjela ukoričiti i u nadi da će to pomoći i drugim ljudima da budu sretni. Što vas čini sretni? Mene svašta. Svašta, ali prije svega obitelj. Dakle, prije svega obitelj. Bojiš se da sreću neću naći,
vedre misli svaki dan, doveše je, takav je moj plan. Znam da nisam ista kao ti, nemam više zašto bježati. Oblak je moj dom, oblikujem ga po svom, dosadno je kretati se tlom. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam, samo ovoj ludoj besmislici pripadam. Sve je crno, sve je bijelo, ali život nije siv. Sve je dobro dok si zdrav i dok si živ. Zašto svijet još nije tvoj? Sve mu tražiš oznaku i broj. I svatko ti je loš, a ne poznaješ ga još. Svakog svrstavaš u neki koš. I blago meni što si tako ljut. To je znak da biram dobar put. Jer dok ti smeta sjaj, znam da ne vidiš mi kraj. Kamo idem, zato ne pitaj. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam, samo ovoj ludoj besmislici pripadam. Sve je crno, sve je bijelo, ali život nije siv. Sve je dobro dok si zdrav i dok si živ. Samo ovaj ritam znam, samo ovoj ludoj besmislici pripadam. Sve je crno, sve je bijelo, ali život nije siv. Sve je dobro dok si zdrav i dok si živ. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam. Živa, zdrava i hvala Bogu radišna je naša Mija Dimšić i za to je zaslužila nagradu Porin u kategoriji najboljeg video spota. I upravo smo ga sada vidjeli za Život nije siv. Mi velike čestitke na ovoj nagradi. Vjerujem da je tek prva u nizu u njenoj karijeri. A ima još jedna nagrada koja me jako obradovala zadnjih dana. To je nagrada Marin Držić za najbolji dramski tekst. Držić je stigao u Osijek, zahvaljujući mom dragom kolegi i prijatelju Davoru Špišiću, koji je dobitnik prve nagrade Marin Držić za dramski tekst. Špile, možemo tako. Lijep pozdrav, može, dobro mi došao. Lijep pozdrav i lijep pozdrav svima u studiju, ekipi i naravno vašim gledateljima. I naravno, najiskrenije čestitke i još jedan put iskreno sam se razveselio. Hvala ovoj lijepa. Vijesti. Kakav je tvoj bio dojam, jesi li iznenađen? Pa, da budem iskren, jesam. Jesam jer, iako je, ajmo reći, jedan od najdemokratičnijih zapravo natječaja je ovaj Marin Držić, jer se tekstovi
predlažu, odnosno šalju po šiframa i dakle isključivo žiri određuje svoje odluke prema kvaliteti određenog teksta i na preskonferenciji povodom proglašenja dobitnika se prvo čita dakle šifra pod kojom je tekst i kasnije se vadi koverto koje su naši podaci. Dakle, iako je taj dakle vrlo, vrlo demokratičan pristup, budući da sam prošle godine dobio drugu nagradu za dramu Nebo od gume, odnosno Na gumama su, onako realno sam mislio da možda, da možda baš ove godine i neće biti ponovo kad ono ponovo prva. Naime, prije par godina sam za Alabamu dobio prvu nagradu Držića, tako da sad imam 4 Držića na podu svoje dnevne sobe. Gdje stoje 4 Držića na kupu? To je na podu dnevne sobe, oni su onako vrlo robusni, željezni i ja se zezam sa svojim divnim prijateljem i sjajnim dramatičarem Tomislavom Zajecem, da nas dvojica, onih ima 5, da nas dvojica možemo već vrlo jedan solidni željezni obrt otvoriti. Ističi ćeš ti njega, ne sumnjam uopće. Zidarija je naime naslov drame koju si napisao i za koju si dobio ovu nagradu. Ja sam, poštovani gledatelji, imao prilike škicnuti i pročitati dramu. Hvala ti na tome. Zaista se radi o jednoj vrlo životnoj, vrlo dinamičnoj priči koja krije, ako se sad mogu sjetiti, 5 likova. Kako su nastajali? Tako je, 5 likova. Nemoj snu htjeti da sad pred gledateljima kažem kako se oni zovu, jer ja zaboravljam imena svojih likova, ali ono, valjda, kad izaću iz radionice. Apsolutno, ja znam, pa ćemo onda malo. Dakle, ima ih 5, riječ je o jednoj obitelji, otac, majka, sin i kćer, i peti lik je učitelj. Peti ortak je učitelj, koji se između ostaloga, da bi malo podebljao svoju prosvjetarsku plaću, bavi u slobodno vrijeme kao marijači, radi i svira u svadbama, na svadbama. Mm-hmm. I njegova reklama je, kad sklapa poslove, da drugu večer, da je vrlo jeftin, da drugu večer u svatovima ne traži. Tako je. E sad, radnja je smještena, odnosno spominje se, ne znamo točno gdje je radnja smještena, u jednoj kući koja se zapravo još uvijek radi, zato se i zove Zidarija, ali Meksiko je nekako bio light motiv cijele priče. Zašto? Da, Meksiko je, evo sad sam se sjetio da se kćer zove Juanita. Juanita, tako je. Naime, majka je, njena baka je kao kućna pomoćnica službovala u Meksiku i kad se svojedobno vratila, ona je dakle još kao malo dijete slušala te priče o Meksiku. Meksiko je kao nekakav u ovom slučaju kao neka daleka zemlja, neka zemlja obećanja nekog rajskog života, naravno što nije istina, ali taj Meksiko je nekako light motiv toj obitelji da bi možda negdje dalje moglo biti bolje nego što je ovdje. Ovo kad smo rekli zašto Zidarija, naime otac je nezaposleni zidar i uporno da ono što se kod nas u narodu kaže, dotjerao je kuću do prve deke, on tu nešto uvijek kupuje povoljno neke materijale. Dotjerao je kuću do prve deke i on uvijek ima mantru, jednoga dana će ovo biti pristojan dom. Ja ću sjediti ispred kuće u svom dvorištu i igrati se sa svojim unucima. Jednoga dana će ovo biti. A supruga će skuhati kavu. Tako je. Ali što se zapravo događa, neka otkriju naši gledatelji kad bude cijela ta drama i na sceni, a nadamo se da će biti. No, čini mi se da te doista inspirira svakodnevica. Ima puno tih nekih u sadržaju ove drame prepoznajnica našeg svakodnevnog života. Pa je, mislim, ja to uvijek ponavljam, mi pisci, kao i svi ljudi, ne možemo mi biti imuni na sve što se oko nas događa. Ne možeš se ti sad izolirati u nekakav akvari da ne prodire kroz tebe, da se ne reflektira sve to što na koncu... Nema paralelnog svemira. Nema paralelnog, odnosno ja zapravo vjerujem da ima, ali dakle ovaj u kojemu smo mi ove nanosekunde, taj prodire u nas, a onaj drugi, ali vjerujem ja da ima, ja vjerujem, ja sam taj...
Vjeruješ da imaš ti svoj paralelni svemir ili? Da. Ja vjerujem da. Zaista da je to, ne znam, ja s fizikom sam ono potpuno posvađan, ali mislim kako se to, recimo, da nekoliko tih paralelnih, čak nekoliko paralelnih svemira oko nas zapravo lebdi i supostoji. No, ali da se vratimo mi našoj stvarnosti, dakle, je ono, ta glavna inspiracija dolazi sigurno iz stvarnosti, s tim da, što s tim, naime, stvarnost je puno maštovitija, paradoksalnija, grotesknija, tragičnija, komičnija nego što smo mi u stanju zaista i izmaštati. Zbog toga, dakle, prije svega, naravno, svi naši radovi, da li dramski, scenaristički, prozni i ini drugi, moraju biti prije svega dobre priče i interesantni našoj publici, jer od stvarnosti se, što se kaže, ne živi u smislu literature. I kad je natjecanje bilo kakvo u pitanju, mora se svidjeti prosudbenom povjerenstvu. U ovom prosudbenom povjerenstvu sjedili su Ksenija Marinković, Dubravko Mihanović i Mario Kovač. Imam jedno iznenađenje. Mario Kovač je s nama. Lijepi pozdrav, dobra večer. Dobro večer, pozdrav vama, gostu i slušateljima. Pozdrav Mariju. Evo ga. Mario, kao član prosudbenog povjerenstva ove nagrade, s čim vas je osvojila zidarija moga gosta Davora Špišića? Po nekakvim, hajmo reći, točnim iščitavanjem simptoma našeg društva u kojem živimo. Zapravo ono što je zanimljivo, što smo primijetili svo troje, znači Dubravko i Ksenija koje ste već spomenuli, kolege koji su bili u povjerenstvu, da je ove godine zapravo dobar dio drama koje su nam stigle su nam 53 drame koje mi čitamo, to moram naglasiti za ove slušatelje koji ne znaju, potpuno anonimno, znači one stižu pod šifrom, mi ih sve čitamo ne znajući ko su autori i tek nakon što se dogovorimo oko nagrada, oko redoslijeda, oko svega ko je pohvaljen i tako dalje, ko nam je ušao u uži izbor, otvaramo kuverte i otkrivamo kome smo nagrade dali i to je i za nas iz povjerenstva, moram reći, uvijek jedna lagano stresna situacija jer stalno je nekakav strah i joj što ako nagradu dobije neko potpuno anonimno ime za koje niko ne zna, a recimo iza njih stavimo neke cijenjene dramske pisce, ali u tome i je čar pisanja, to je drama koja ne nagrađuje, zapravo to je nagrada koja ne nagrađuje pisa nego dramu, znači zapravo bi trebalo biti potpuno svejedno koju je dobio. Evo ove godine je ispala tako kako je ispala i ono što sam počeo govoriti, zanimljivo da je nekoliko drama između ostalog, mi nismo znali da li je naglasak Zidarija ili Zidarija, ovisilo je odakle je. da, točno. Da, mi smo cijelo vrijeme govorili Zidarija, misleći da je to evo nešto nama bliže Zagreba. Iako se ne pominjamo se toponimi u samoj drami. Zanimljivo je da je i drama Dore del Bianco koja je osvojila drugo mjesto i još par pohvaljenih drama i nekoliko kvalitetnih drama autora, zapravo govorilo o sličnoj, srodnoj temi, a to je uspon na hijerarhiji, na nekakav, ajmo reći, nemoralan, amoralan način pojedinaca. Mm-hmm. Pojedinaca koji su sa nekog dna života, gdje su možda čak bili žrtve i bulinga i šutirani ili su došli iz nekakvih životnih uvjeta koji im nisu garantirali nikakav životni uspjeh, koristeći se prečicama, nedopuštenim sredstvima, direktnim kršenjem zakona, dolaze na vlast. E sad, zašto naši dramski pisci u tom ključu iščitaju i zašto smo mi kao povjerenstvo prepoznali u takvim i srodnim dramama i tematici ovo društvo u kojem živimo, nije neka velika ni enigma. Mislim da je dovoljno okrenuti se oko nas, vidjeti koji ljudi i gdje su nam na vlasti, kako se do nje dolazi i evo, bojim se da su nažalost svi oni, uključujući i gospodina Špišića, pravilno iščitali situaciju oko nas. A vi ste prepoznali u tim recima kvalitetu i moram reći stvarnost svih nas zapravo. Hvala lijepa Mario na ovom uključenju. Što reći Davore na ove riječi Marija Kovača? Pa Mario je to sjajno iščitao, moram reći, a
usuđujem se reći da se ni ne čudim zbog toga što mislim da imamo čak nekakav sličan feeling i to vjerojatno ima Mario te špulijuse da na taj način reagira i moram reći da niko sretniji od mene kad bi negdje ove drame se prihvatio Mario Kovač koje se osječka publika sjeća po fantastičnoj predstavi Harms Osijek. Tako je. Mario je bio s nama. Stručno prosudbeno povjerenstvo je reklo i tvoju dramu nazvalo gorkim, angažiranim, cinično zabrinutim pozivom na kazališni ples, jednom od onih drama koje vješto plove prostorom između potresnog i duhovitog. U kojoj atmosferi stvaraš? Atmosfera mora biti što bučnija. Ako me to pitaš o modelu, alatima, mora biti što bučnija. Naime, jednostavno, kad mi je potpuna tišina, kad sam potpuno sam, nešto mi fali. Dakle, onda obavezno mora ili TV ili nešto. Dakle, a najbolje kad je, recimo, gužva neka oko mene, kad se još nešto radi, nešto kuha, nešto. Dakle, treba mi apsolutno, samoća me zapravo odbija inače. A tvoja vječna muza je Anita Schmidt. Tako je. Anita, dobra večer. Dobro večer. Evo, halo. Iznenađenje još jedno. Večera smo puni iznenađenja, pa jel ti ne glumiš tamo? Ja se spremam za predstavu. Dobro. Evo, upravo ulazim u garderobu kolegica Tanja i Antonija. Hvala ti lijepa, Anita, što si u zgusnutom dnevnom rasporedu pronašla par minuta za naše gledatelje kako bi posvjedočila u kojoj to atmosferi stvara tvoj kućni laureat i naš osječki laureat Marina Držića ove godine, Davor. Reci nam, molim te, ti kuhaš dok on piše? Da, ja kuham, kad je on raspoložen, kuha i on ponekad, ali dok piše obavezno mora biti neka buka oko njega, mora najmanje svirati radio, ako ja vježbam tekst da pače, to mu je još draže, voli buku oko sebe, nikakvu tišinu. Halo, čujem. Slušamo te pozorno da čujemo tu atmosferu, jer gle, ne može, moramo spoznati u kojim okolnostima nastaju drame koje dobivaju za sad 4 statue Držića. Rekao nam je Davor da su one zapravo vrlo teške, pa stoje na podu, kako ih je čistiti? Skupljaju li prašinu? Jesu li, ili su takve da prašina neće na njih sjesti toliko? Da, prašine ima kad Anita ne obriše, naravno. Ne. Ja volim te kipiće. Davor baš i ne ljubi ih previše. Uvijek ih je stavlja dolje na pod, što je njemu jako interesantno da stoji na podu. Ja bi to negdje višlje stavila, međutim on voli da je to niže. I bombe je to težina. Te kipiće je 6 kila. Da. Treba to zapravo. Pa i samo ime Marin Držić je, ima težinu. Težinu ima tu svoju težinu, da. Tako je. Više od 6 kila, da. Jesi li, Anita, ti onaj prvi lakmus papir novog teksta Davorovog ili ipak... Da, Davor ne voli da se čita njegov tekst u nastajanju. Davor da tekst tek da pročitam kad je potpuno gotov. I onda tu bude svega i svačega. Ako ja slučajno kažem vidi ova ti tu možda rečenica nije dobra, onda se onako 2 minute ljuti na mene, pa onda minutu razmišlja pa kaže ajde možda si u pravu. Da. Jer Davor je lav, znači ne smije mu se nikad ništa reći da je nešto loše ili slučajno krivo. Uvijek je on najpametniji, najljepši, najbolji, naravno. Dupli lav. Da. Hvala ti lijepo. Pa Anita, pozdravi ekipu sumnjivoga lica i publiku, naravno, ako se ne vram u Novoj Gradiški. U Novoj Gradiški smo, da. Eto, pozdravi vama i
sve najbolje. Hvala, otpravit ćemo supruga doma, čekat ćete večeras. Hvala ti lijepa na ovom uključenju. Zaista ne voliš da tvoje drame netko čita dok nastaju. Zašto? Pa iz nekog jednostavnog razloga, možda čak malo i nekog praznovjerja, ali volim da ja završim prvi draft i onda, onda tek dajem na čitanje. Nekako ne znam, kažem, možda taj neki i čak praznovjerja, ali jednostavno i praktično volim da sam ja završio svoju prvu ruku, pa onda idem i moram priznat da ne volim poslije onda glance. Znam da je to potrebno, uvijek ti novi draftovi, ali nekako to mi je onako, to mi se ne da. To je tlaka. To je tlaka jer nekako ovo sam dovršio, ali dobro, to je zapravo onda stvar posla. To se. Gledati vlastiti tekst na sceni, kakav je osjećaj? Pa to je divno. Iz prvog razloga što zaista to nije floskula, nego zaista, ne samo što sam oženjen glumicom, divim se tim bićima zvanim glumci, glumicama i glumcima. Strašna je hrabrost izaći na stage, izaći na scenu ili izaći pred kameru, odigrati nešto što možda i nisi ti ili jesi, a nisi svjestan. Jednostavno, izaći pred ili živu u tom trenutku publiku ili publiku odgođeno, dakle u smislu filma ili televizije. I zato mi je taj doživljaj onoga što sam još ja napisao bolje ili lošije, najbolje što mogu i što znam u datom trenutku, mi je strašno, strašno bogat i bitan kad neko od tih heroja zaista to je u stanju iznijeti pred ljude. Izbaciti iz sebe, preraditi drugčije. I zaista nema tog lošeg teksta koji oni neće oplemeniti ili u svakom slučaju dobre stvari koje još više neće uzdići. Gledali smo zajedno na Osječkom ljetu kulture, nekoliko stolaca si bio udaljen od moga mjesta, Žene u crvenom. Možda predstavu koja je najviše odjeknula, Ako nije, ispravi me, ali mislim da nisam u krivu, od svih tvojih dramskih uradaka, zadnjih datuma, recimo to tako, zaista to dame predvođene Verom Zimom rade apsolutno sjajno. Sjajne su, to je ono, na njih sam beskrajno ponosan. Predstava je dobila niz nagrada, između ostalog i za najbolji dramski tekst teatra HR, u njihovom natječaju, što isto jedan jako zanimljiv bio, demokratičan, jer publika navija preko svih mogućih društvenih mreža, glasa, dakle to je fenomenalno. Navijači bez bejzbol palica i bengalki kad navijaju, to je Nora Krstulović je sjajno napravila tu nagradu uopće u smislu pristupa našim konzumentima. Dakle, Žene u crvenom su dobile Ludens teatra, ne smijemo zaboraviti u produkciji kojeg to krasnog, malog, agilnog teatra, su obišle duplo cijelu Hrvatsku, bile su i u regiji, u niz zemalja. Svakih publika fenomenalno prima, cure su sjajne, Vera Zima, Alada Bonači, Jelena Hadžimanev i Dubravka Ostojić. Zaista, možda se publici pokazalo da je jako dobra formula, jer je unutar jednog apsolutno komedijskog žanra se također govore bolne neke stvari, socijalne, svakodnevne, riječi o talačkoj krizi zbog ovrhe na tim njihovim ubogim socijalnim stanom. Opet svakodnevica, rekli smo. Opet svakodnevica, da. Ali sjajno, sjajno prolaze. Svakdje igraju, evo, sad već koju to je, 2013. je bila u studenom pravi zvjetba, evo, četvrtu godinu igraju. I još se nisu umorili. I pune gledališta i publiku vjerojatno bole dlanovi, malo vride onako nakon tog sjajnog pljeska na kraju svake izvede. Vratimo se Držiću, ti si dobio prvu nagradu, drugu nagradu su dobili
podijelili, čini mi se, Dora Del Bianco i Dino Pešu. Dino Pešu, tako je. A treću nagradu Damir Markovina i Marina, Marina Vujčić. Marina Spominjali Vujčić. Smo Marinu Vujčić. Dobra večer. Dobra večer, Saša i Davore. Lijepi pozdrav. Bog, Marina. Bog, bog, baš vas se lijepo čuti. Evo. Joj, divno je da te čuje. Spojili smo upravo Dalmaciju i Slavoniju. Ja sam tako je, tako je. Trenutno. To može činiti kazalište i glazba, recimo, ali evo u ovom trenutku hvala na tome što ste omogućili da to danas čini i Osječka televizija. Čestitke na ovoj nagradi, Marina, za tekst Podmornica. Hvala. Budući da ste mi zaista jedna od omiljenih autorica na hrvatskoj književnoj sceni u bilo kojem žanru, moram pitati o čemu Podmornica govori. Pa drama Podmornica je zapravo omaž jednom starcu kojeg već dugo nema, kojeg sam upoznala kao studentica. Naime, ja sam se kao studentica javila na jedan oglas novinski tražeći posao. Oglas je glasio: traži se djevojka za čitanje slijepcu. Ja sam se javila na taj oglas i tom slijepom starcu sam nekoliko mjeseci čitala, iako zapravo ti naši susreti su s vremenom, smo sve manje čitali, a sve više razgovarali. Da, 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 tako to obično bude, ali u svakom slučaju prekrasan poriv I potez koji se dogodio. Pa da, to je priča koju stvarno dugo nosim u sebi, evo 30-ak godina, i uvijek sam nekako osjećala potrebu da tom čovjeku na neki način odam počast. I to sam učinila tom dramom i evo baš zbog toga mi je posebno drago da sam za nju dobila Držića. Dobre, kako je čitati dramski tekst Marine Vujčić? Fenomenalno. Prije svega, nas dvoje su uvijek razmjenjujemo naše radove, tako da je to već nešto što je uobičajeno i podrazumijeva se. A mogu reći, ova Podmornica me posebno, posebno oduševila. Riječ je o nevjerojatnom spoju u toj priči, spoju samoće, žudnje za komunikacijom, ljubavi. Zatim, kao što uvijek Marina u svojim proznim i dramskim radovima, možda najbolje na našoj sceni zna unutar još glavne linije, glavne priče, zna prodrijeti u onu specifičnu gamu pisca, pitanja svih mogućih dilema i dilema i lomova autorstva, autora koji je uvijek gol i sam pred svojim dijelom. To Marina fenomenalno radi, a da ne smeta onom glavnom rukavcu, nego uvijek unutar glavne priče radi kao mali atomski sat. Sjajna drama, četiri lica, što nije zanemarivo u našim uvjetima kad teatri muku muče u produkcijama. Dakle, ovo se da odigrati sam. Jedan mali teatar, odnosno mali ansambl. Mali, veliki teatar koji mora ovu malu, veliku dramu strahovito dobro iznijeti, jer ona to zaslužuje. Marina, vi ste pročitali Zidariju? Još ne, evo ja sam ovih dana bila zauzeta oko Pričigina, ali evo sutra je čitanje Davorove drame, a meni je sad tako bilo lijepo slušati ovo što je Davor pričao o mojoj drami, da evo jako sam sad tu ganuta i raznježena. Ja ću to sve potpisati još i na bianco kada je Podmornica u pitanju, znajući zapravo kojom energijom pišete svoje romane. I prva rečenica vaša u ovom razgovoru je bila da je zapravo ova priča koju iznosite u Podmornici dugo stajala u vama, što će samo potvrditi ono moje, da ste jedna od najiskrenijih i zaista najsrčanijih autorica koju hrvatska glazbena, evo, mogli bismo i uglazbiti to koliko je dobro, književna scena zapravo ima u ovom trenutku.
Pa ja ne znam, ja bih se morala češće čuti ovako s ljudima poput vas, jer ovo je tako ugodno slušati da evo ja se sad crvenim malo s ove strane. Nemamo ništa protiv češćih zajedničkih susreta, jel' tako, Davor? Ne, da pa će... Ja se jako veselim da ćemo, evo, Davor i ja se ove godine zajedno popeti na pozornicu Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu, primiti tu nagradu. Zato što imamo eto jednu dugu obiteljsku povijest još iz vremena kad je njegova supruga Anita igrala u drami mog supruga Crkveni miš, ako se ne varam, to je bilo 91. Tako da evo, to je stvarno jedna duga zajednička povijest i baš i Crkveni veseli, miš evo. i Tena. Da, i Tena. Sjajno. Drago mi je da smo evocirali uspomene, ali povod je bio odličan sadašnji trenutak vas dvoje u onom stvaralačkom smislu. Pa evo, ja navijam, ako ništa drugo, za jednu zajednički napisanu dramu koju bismo gledali možda na sceni, ona bi sigurno dobila još jednu nagradu. Dobra ideja. Marina ima to iskustvo u prozi sa Ivicom Ivaniševićem. Rezultat je fenomenalan. Apsolutno se slažem. Ja tak. Sam za, Davore. Evo, razgovarat ćemo u Splitu o tome. Može. Može, a onda molimo vas ekskluzivu u studiju Osječke televizije, jer odavde je poteklo. Dogovoreno. Nema problema. Može tako. Marina, hvala vam lijepa na uključenju u emisiju i pozdrav cijeloj, da tako kažem, vrlo, vrlo talentiranoj obitelji Vujčić kada su literarije u pitanju. Čujemo se prvom sljedećom zgodom. Hvala puno, pozdrav i vama. Pozdrav. Bog. Evo, Špile, dragi, to su bila tri iznenađenja koje sam ti pripremio. Iznenađenja su zaista nevjerovatna, mislim, gosti su... čovjeka jako veseli kad u nizu svojih suputnika, da tako kažem, što životnih, što profesionalnih, ima ljude poput i Marine i Marija i naravno moje Anite. Ja uvijek kažem, možemo i poslovno raditi i sa ljudima kojima nemamo isti feeling, tako, nije uvjet, ali i kemiju nije uvjet, ali ako smo na istim valnim dužinama, onda je to, ako smo nekako kroz život gledamo istim očima, onda je to uvijek neponovljivo iskustvo. Ima li šanse da Zidarija uskoro bude na sceni? Pa ja se nadam da ima. Već niz kazališnih kuća je pokazalo interes, promptno su reagirali, sad smo u pregovorima. Ono što se kaže, nije mi svejedno i koji su ansambli, ko bi režirao, ali interes je velik i evo, nadam se da će vrlo brzo na daske. Ono što također trebamo naglasiti, dakle, u vremenu apsolutne destrukcije svega i svih standarda, nije nevažna stvar da Ministarstvo kulture i dalje, dakle, njeguje tu nagradu, izdašno i novčano potpomože u smislu novčanog ekvivalenta nagradi. I treća stvar, što je, već smo spominjali današnje produkcijske probleme, ministarstvo sufinancira u iznosu nagrade, sufinancira također i toj teatarskoj kući, sufinancira izvedbu. Dakle, jedan honorar redatelju ili piscu ili ovo su za tu produkciju itekako riješili i to nije nevažno. Sjajno. Od ove predstave nastaće, siguran sam, odnosno drame, jedna predstava koja će biti onako sigurna kuća na kojem god repertoaru bila. Ja ti želim puno uspjeha s njom, ali i sa svim onim o čemu smo pričali ranije što trenutno radiš. Nemamo više vremena za sve pobrojiti, jer ti si čovjek koji zaista radi na nekoliko frontova i strana u isto vrijeme, ali to samo znači da će opet doći vrlo skoro jako dobar povod za naš susret u studiju. Hvala puno, divno sam se osjećao. Hvala lijepa, poštovani gledatelji. Bilo je to sve za ovotjedni TV Koktel. Sljedeći počinjemo miksati vrlo, vrlo skoro. Budite s nama za tjedan dana. Do tada, Osječka televizija, neka i dalje bude vaš izbor.